Kad sam bio mali dječak prije polaska u školu, kad sam prvi put smio ostati na večer vani i kad sam se zagledao u zvjezdano nebo, uhvatio me strah. Ja tako sitan, a beskraj nadamnom i čudo nadamnom. I mašu mi zvijezde zrakama i kao da se natječu koja će me dobiti, a dubina beskrajna. Strah i ljepota. Konačno me roditelji ne tjeraju u kuću na spavanje. Slobodan. Smijem kao i ostali ljudi izići iz kuće. I kad sam dobio tu slobodu, u njoj sam našao strah. Čudni strah. Ništa mi se loše nije dogodilo. Ali to da je sve veće od mene i da ja u tom prostranstvu smijem biti, to me zaprepastilo. I premda sam tako malen, ta veličina svemira nada mnom me iznutra nekako ispunila i uzvisila, te sam bio veći nego što sam mogao zamisliti da mogu odrasli i veliki biti. I bojao sam se te svoje veličine, koju ja ne znam ispuniti, koju ja ne znam živjeti, a ipak sam u njoj. Mislio sam da mi je duša mala, a sad vidim da čitav svemir u nju može stati. Sve nebeske tišine se mogu sliti u nju. Sve što postoji može prebivati u njoj, zato imam pojma o svemu. Mogu razumjeti sve, mogu to nositi i pamtiti u sebi. Šutio sam, jer tome čudu nema što reći. Otvorio se neki drugi govor u meni. Srce je pokušavalo nešto reći više sebi nego nekom drugom, a ipak, kao da su sve te oči gledale u mene i kao da je netko od svih tih očiju napravio ogromne nježne usne koje mi šapuću, koje me ljube, koje me hrabre, koje mi ulijevaju znanje što ga nitko na svijetu uliti ne može. I polako je ta tišina narastala u mene, uranjala u mene i postajala moj dobitak. Činilo mi se da znam sve, činilo mi se da mogu sve, a zapravo nisam trebao više ništa. Ni reći, ni učiniti, jednostavno postojao sam. Trebao sam tome svemiru. Trebao sam biti baš tu ja na tom svome mjestu. Toj tajni me nisu učili roditelji.
Toj tajni me nisu učili svećenici, ni duhovni ljudi, nego netko tko me je htio putuje uza me i pripravlja mi uvijek neko slično iznenađenje. Veliko kao nebo nada mnom, da ga shvatiti ne mogu. Dobro kao te usne koje mi šapću i koje me ljube i koje me pred svim stvorovima mraka brane i uvijek novi strah u koju moja malenost ulazi i nova pobjeda toga koji stoji iza svega, koji mene treba. Tek tad sam shvatio od kosa. Čovjek. Nitko drugi od stvorova ovo doživjeti ne može. Nitko drugi od stvorova o ovome pričati ne može. I to iskustvo pretvorilo se u sjećanje, to jest u duhovnu živu sliku koju do danas nosim, i pretvorilo se u riječi koje vam sada govorim. Čovjek. Biće duha, biće riječi, biće tišine, biće nekakvog čudesno iznutra rasvjetljenog mraka, biće straha koje se pretvara u pobjedu. Živim i vjerujem da ću vječno biti. Ja, ali ne sam. Koga god sam sreo, kaže ja. Tko god je bio i tko god će biti u ovoj tajni čovjeka, govorit će ja. Taj isti ja kao i ja, u istoj toj tajni, u svemiru dobrote Božje. I kako onda živjeti? Sagnuti glavu do prašine i njezinih detalja, zatvoriti pamet u mikrokozmos nekakvih elektrona, kako to danas traže, ili se ne dati tako uništiti da izgubim tu dimenziju bez koje moja duša ne može živjeti, jer kad je izgubi, mora biti tjeskobna. Mora biti izgubljena u sebi, mora biti nevažna svemu što je okolo. Čovjek, to sam ja, to si ti, brate moj, svaki pojedini, to si ti, sestro moja, svaka ovdje. To ste vi, očevi i majke ove djece, djedovi i bake, pradjedi, prabake, svi preci njihovi, to ste vi, njihovi muževi, njihove žene, njihova djeca, njihovi potomci. To je taj zvjezdani roj mudrosti i ljubavi što ga je Bog spojio sa ovom prašinom koja se pretvorila u ljepotu i zdravlje našega tijela. Zato vas tim neizrecivim imenom Boga našega tom neiscrpnom ljubavlju njegovog tim sveprisutnim duhom njegovim blagoslivlja. Evo i ovo što se dogodilo može biti molitva. Nisam ovo nikad nikom pričao. Rodilo se kao plod mirovanja među vama. Rodilo se kao Božji dar vama. Jer bez ovakvih osobnih iskustava koja od Boga potječu, ja vam ne mogu biti blagoslov.
ja vam ne mogu biti dobitak u životu. Ja ne mogu ostati zapamćen. I ovaj trenutak među nama ne može biti toliko važan da ga se nećemo sjećati, možda čak i u smrtnom času. Duhu Božji, lebdi nad vodama našega srca, našega daha i oblikuje ovu tajnu u nama i među nama. Blagoslovljen Bogu vijek. Zapravo stojim dvostruko prisutan. Unutar sebe, pred Bogom, a pred sobom opet u sebi, pred svima vama. Eto. Nenapisana knjiga koja se upravo stvara perom Duha Svetoga u nama. Gle kako je dobro i kako je milo kao braća i sestre zajedno živjeti, kaže onaj psalam. To ne mogu reći oni koji ne ulaze u ove dubine, koji nemaju ove hrabrosti, da se odvoje od idola i utope u to čudo nepoznavanja sebe sadašnjeg i budućeg i nerazumijevanja sebe prošloga, jer ja nisam ono što se da vidjeti, shvatiti. Ja sam ono što Bog zna, što je započeo, što živi i što će živjeti dokle god me On ljubi. A to znači svaki od vas, jer svako od vas je ja. Zaista, gle kako je dobro i kako je milo kao braća i sestre zajedno živjeti. Kako je dobar ovaj trenutak. Zar da ga razbucamo nekakvim tulumom? Velika bi šteta bila. Bolje je sačuvati čašu, pa je napuniti dobrim pićem i ispiti sutra nešto iz nje, nego u strasti lupiti je u zid kad ispijemo zadnji konjak. Jučer sam mislio na vas, pa sam nešto radio i svaki čas trčao perom da nešto zapišem. Ne znam zapravo što je, sad ću malo vidjeti što sam to pisao. Jer ta riječ neplanirana koja dolazi uvijek je najbolja. Samoću doživotno može ispuniti samo molitva. Radi molitve ona i postoji. Što je s molitvom ako ona ne ispuni samoću? Što je sa zajedništvom ako nakon susreta i dalje osjećamo prazninu, pustoš i bol neutažene samoće? Što je s ljubavlju između mladića i djevojke, muža i žene, roditelja i djece, prijatelja, prijateljica, rodbine, roda, naroda i čovječanstva? Ako nas s njima tišti bolna samoća i pustoš izgubljenog vremena? Što je sa mnom ako ih moj boravak s njima nije ostavio mirnima i radosnima, ako ih nije uveo u njihov unutarnji mir? Što im ja to govorim ako im moja riječ ne zaustavlja
srce ušuti. Što je s njima ako se protive mojoj šutnji, mojoj vjeri, mojoj unutarnjoj molitvi i klanjanju? Ako mi vrijeđaju svetinje, ako me preziru i sve mi zlo pripisuju za to što velim da sam Isusa.